Zvijezdano dijete. Zvijezdan je dijete kao svako drugo, no njegov život je nesvakidašnji. A kako bi bio svakidašnji kad je tamo gdje on živi uvijek noć? Zvijezdan živi među zvijezdama. Ovo je njegova kuća. Ona se nalazi na jednom od najvećih zvijezda. Zvijezde su poput ljudi, ima ih svakakvih, briljantnih, svjetlucavih, divovskih, patuljastih, plavih, žutih, bijelih i svaka je neobična, posebno na svoj način. Ali kao i sve drugo, ni zvijezde ne traju vječno. Nakon nekog vremena prestanu sjati. Zvijezdan ne može ni zamisliti život bez zvijezda. One su sve što ima. Zato ih je počeo popravljati. Dok si trepnuo, Zvijezdan je postao pravi majstor za zvijezde. To nije jednostavan i lagan posao. Zvijezda je puno. Toliko ih je mnogo da ih se ni na 100 prstiju ne može izbrojati. Nebo je golemo, a neke od zvijezda su jako daleko. Srećom, Zvijezdan ima svoj žuti čamac. Njime stigne i do najudaljenije zvijezde. Koliko god zvijezda ima i koliko god one bile daleko, dosad niti jedna nije ostala nepopravljena. Ali to Zvijezdanu nije dovoljno. On bi bio najsretniji kada zvijezde nikada ne bi prestajale sjati. To je njegova najveća želja, da se ni jedna zvijezda nikada ne ugasi. Kako bi ti se ispunila želja, kažu, moraš vidjeti zvijezdu padalicu. To je Zvijezdanu strašno, čak i u snu. On bi volio da mu se želja ispuni, no nikad ne bi dopustio da zvijezda padne. Da bi bio siguran kako se to neće dogoditi, Zvijezdan je počeo povezivati zvijezde i tako niti jedna ne bi mogla pasti, već bi se pridružila i pridržala za neku drugu, jaču. Kao pravi zvijezdani umjetnik povezao je zvijezde u sazvježđa, stvoriši raznolike crteže i oblike. Sada, kad je siguran da niti jedna zvijezda više ne može pasti, Zvijezdan je odlučio sam sebi ispuniti želju. Počeo je raditi na izumu koji bi spriječio da zvijezde prestanu sjati. No svaki je pokušaj bio neuspješan. Zvijezdan je često zamišljao kako bi bilo lijepo imati nekoga s kim bi mogao podijeliti tugu koju je osjećao. Nakon svakog neuspješnog eksperimenta i radost nakon svakog izrađenog i sagrađenog sazvježđa. Jedne noći u daljini je ugledao zvijezdu koja se udaljila od ostalih. Zvijezdan je pomislio kako će zvijezda pasti i ubrzo je krenuo svojim čamcem, nadajući se da će je stići prije nego ona zgasne. Ali što je on više veslao, to se zvijezda više udaljavala i Zvijezdan je došao i još brže zaveslao. Veslao je i veslao i veslao i nakon 3 noći veslanja konačno je se približio. Protrljao je oči u nevjerici. Umjesto zvijezde, on je zatreperio. Pred njim nije bila zvijezda, već djevojčica. Sjedila je na krovu, na planetu jedva većem od svoje kuće. Zbunjene poglede zamijenili su široki osmijesi i oboje su shvatili da više nisu sami. Njihova sreća isijavala je tolikom toplinom da od toga dana niti jedna zvijezda nije prestala sjati. Dijete.
život, zvijezda, noć, kuća, trajati, sjati, majstor, jednostavno, lagano, raditi, prsti, čamac, daleko, stvoriti, umjetnik, oblik, izum, ugasiti, djevojčica, planet, jako, nada, vječan,